Veliki pozdrav svima, prošla je ponoć, međutim što se danas dogodilo? Imam neke dokaze, imam neke skrinove, imamo neke podatke brutalne i ovo želim s vama podijeliti, ne može čekati do sutra. Uglavnom, ispred nas je Bitcoin presjek od jedan mjesec i sad ćemo proći zadnjih sedam dana jer ovo je jako važno što se događalo u posljednjih sedam dana. Posljednjih sedam dana, prosječan kripto-konzument, prosjećan čovjek koji je nezdravo ušao u ovu priču, kupio od bitcoina i tako dalje, bio je bombardiran sa nevjerojatno puno negativnih vijesti. Padaju mjenjačnice BUSD, Binance, ovi, oni, negativa, negativa, sve se ruši, crossline, day ovo, ono, svi ti pojmovi su dolazili i jednostavno stvorio se narativ nakon jedne, uh, nakon jedne stabilizacije, da na, pardon, nakon jednoga pada koji, koji, je trajao recimo od ove tu točke, od, od drugi drugog jednostavno pada, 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 pada i onda još, još jako padne dolje i onda danima ovdje ide to bombardiranje sa negativom. I jednostavno, kogod je imao Bitcoin, prosječan konzument koji je imao Bitcoin, znate kako on razmišljao? Čovječe, sad je tu na, na 21 i, i, 700 je Bitcoin, negativa, svi se slažu da će biti panike, zabrana stable coinova, da, da, to sam zaboravio reći, udarac na ovo, udarac na ono, idem ja sad prodat, idem ja sad ovo prodati, idem ja staviti ordere kad padne na 18.000, pa ću ja kupit po 18.000 i onda ću imat veću količinu nego sada imam. To su ljudi radili, jer tržište je tako posloženo, sve će pasti, mediji o tome pričaju, javljaju se svi, javljaju se političari, javljaju se bankari, javljaju se stručnjaci, svi govore, ide dolje, panika, što ako padne Binance, što ako zabrane stablecoinove i tako dalje. I onda danas se dogodi ovo što sad vidimo, evo ga ide, na jedan dan ćemo staviti, Danas se dogodi ovo što se sad dogodilo sa 22 i 250, je blebno gore na 24 I, 200, i danas stavimo ove sa strane. Ovi znači u ovom trenutku imaju ordere koje nisu izvršeni, nemaju bitcoin, gledaju svoje dolare na stanju, cijena ide gore. Znači njih hvata ljuta panika. Njih hvata ljuta panika. Oni su prodali na 21.700, čekali da padne na 18, a cijena je išla gore. S druge strane, lako za ove. Međutim, Postoje i oni koji su tradali, koji su šortali, koji su se kladili da će cijena pasti dolje, koji su uložili velike iznose. Danas su oni pometeni, znači, ko da ih je streljalo. Svi su pometeni, zato ako, ako niste educiran trader, nemojte, nemojte moli vas tradat. Znači, nađite si mentora, nađite stručnjaka, nađite nekog da vas obuči. Znate zašto ja ne tradam? nikad nisam tradao i nikad neću tradati. Zato jer poznavajući sebe da ja želim tradat, sljedeći šest mjeseci bi morao otpisati i ženu i dijete i obi, sve žive, šest mjeseci, 24 sata dnevno edukacije, šest mjeseci prije uloženog prvog dolara, 20 sati dnevno da se rušiš, povraćanje, pao si 10 kila, uništiš se život, Svu, svu, cijenu platiš da si spreman tradati nakon šest mjeseci. Ljudi su ušli u ovo nespremni, nezdravi i odnosno poginuli si. Ali ok, vratimo se nazad. Kod ovih smo ovdje. Znači, prodali su na 21.700, postavili ordere na 18, cijena je krenula gore. Što su počeli raditi ovi ljudi? Ovi ljudi su danas počeli kupovati natrag Bitcoin. Poništili su ove ordere i sad su kupovali po 22. Po 23, po 23 i I sad su oni ostali bez novaca, ostali su bez novaca jer su ovaj, sad kupili skuplje Bitcoin i sada imaju manje Bitcoina nego što su imali prije dva dana. Jer su prodali Bitcoin i sad su ga kupili po skupljoj cijeni. I znate što sad dolazimo do nevjerojatnog dokaza? Da su ostali bez novca, da nisu imali svjež kapital iz nekih drugih stvari sa banke, doma što drže pa da sad kupuju još Bitcoina, nego su počeli prodavati altove. Počeli su prodavati Tirium, Cardano, sve ova danas raste, sve raste danas. Sve u zelenom ovo, sada, međutim i dalje u crvenom naspram Bitcoina. I što se dogodilo? Evo ovdje Koven je, Koven je podijelio strašan čart. Pogledajte vi ovo. Znači, skoro sve u crvenom. Što nam ovo govori? Ovo nam govori da su ljudi prodavali svoje altove za Bitcoin danas. Znači, em što su pali na foru. Em što su pali na foru, M što su vjerovali da će Bitcoin pasti dolje, e onda nakon što su sa tim novcem koji im je bio kupili Bitcoin, manju količinu nego što su imali, sad su u panici donijeli odluku da izlaze iz altova, i da sve to iz altova trpaju i dalje u Bitcoin, jer su pomislili to je ta pumpa, ide sada, te da mu onda tisuća, ajme majko, koje smo prilike izgubili. Tako da, ovo što je Benjamin Coven podijelio, opet mi nekako nije jasno zašto bi neko sad izlazio, iz, na, na primjer, iz Fantoma da hvata ovdje voz sa, sa Bitcoinom. Pa ako mu Bitcoin ode puta tri, Fantom će ići puta šest, svačate? Znači, altovi će ići jače. Ali, brojke to pokazuju da su ljudi točno to radili. Točno to. Dvi stvari. Točno ove dvije stvari koje sam objasnio. Kupovali su skuplji Bitcoin jer su nedavno prodali misleći da će paz, da će ga čekati jeftinije. Kad su te novce potrošili, e onda su izlazili iz altova da dokupe još ovoga. Znači, nevjerojatna psihologija masa. I zato se vraćamo na ono prije par dana što sam rekao, da me ne dira ni fad, da me ne dira panika, da jednostavno samo ignoriram sve, kupujem po svim cijenama kad mogu, koliko mogu i to je to long term Bitcoin, samo long term. A ovo, kratkoročno, za tradere, ali za profiće, ako niste profić, ulazite u ovo ubit će vas uništit će vas